Ne, ugasi svjetlo. Pomoću možeš za Ugasi sad. A di bato? Budemo ja minus, krivo spojio. Pa ga nađi među Ovo je kao tisuću. uzgajanje trave. Uve. Ja među se baš ne vidim. Evo svjetlo. Jevo vas kineski workshop. Chinese workshop manual. Uje. Titanic, znaš? Malo rotira. Dobre. Mislim da je pokušao da drugu grupu, ali nisam siguran.